My son, we do not fight because the world makes us fight. We fight for a greater purpose. We forge into the unknown to fulfill the promise we made. No matter the darkness, nothing will stand in our way. Again. Bellows of pain and scraping of chains, the echoes they taunt and deceive me. Oceans of blame and rivers of shame, the fury it never leaves me. Riven the snow, the winter of woe has come here to judge and bereave me. Lock up the rage, it rattles the cage, the Bog rata, God of War. To je igra koju ovdje predstavljam, koju sam prošao prije nekih mjesec dana. Odmah nova čim je izašla i kad sam je počeo igrati nisam stao dok nisam završio sve do kraja. Stvarno jedno od najboljih igri koju sam ikad igrao i ovdje sad jedno od najboljih, pa da, ne bih rekao sigurno prva, ali možda među 10 meni najdražih koje sigurno neću zaboraviti cijelog života. Jako upečatljiva igra, akcijska, borilačka, mitska, fantastična, samo sve najbolje. Evo u ovom dijelu sad dolazim do vijeća Valkire, nakon što sam ih 8 pobijedio, dolazim do glavnog neprijatelja koji nije u priči, to je sad, riješio sam priču. Priča je super, to je ono što ovu igru nosi, ali ima uz tu priču još puno toga što treba raditi. I ovdje sad završavam igru, htio sam evo isto, kuća mi se svidjela, završiti sve trofeje i da bi 100% prošao sve što igra nudi, trebalo je pobijediti ovu kraljicu Valkira. I ovo je sad moja prva borba s njom, i nisam bio tako loš, makar igram na easy, ne znam kako je bilo da sam igrao na teškoj razini. I onda nakon jedno 20 neuspjelih pokušaja, konačno sam je pobijedio, da će biti u videu malo kasnije. Da, evo da se saberemo, da malo idemo od početka. Vidjeli ste na početku ovog videa uvod, jednu reklamu za igru koju vidimo da u glavnim likovima ovaj Kratos otac i njegov sin. Nakon što im je majka umrla, obećali su joj da će njegov prah pustiti, paciti sa najviše planine u svijetu. Pa su je to bila njihova misija. Zato na početku kaže, mi se ne borimo zato jer drugi to ako žele, nego imamo višu svrhu, a to je da ostvarimo dano obećanje njihovoj majci i da im ništa neće stati na putu. Tako da otac i sin se bore, u toj priči ima puno njihove osobne priče, njihove emocija. Tako da ova igra, koliko god sad tu izgleda nasilna i akcijska, ono čudno je da mi spaže takve igre, ali koliko god tu ima tog nasilja, i ovo nije igra, vidim ograničenje 17 godina, ipak je ovo igra sa dušom, sa puno srca, sa puno osjećaja. I mislim da govori ispravno, pozitivno ulozi oca u odgoju djeteta i sve. Mislim da ovu igru, stvarno, ko voli igre mora to proći, a tko i ne voli može negdje potražiti priču i informirati se više o tome. Uglavnom, evo, ovdje sam sad izgubio. To je bio prvi susret s njom i sada idemo na onaj dio kada sam je uspio pobijediti, tako da kraj znate, ali neću ovdje prikazivati puno toga iz igre, možete to vidjeti drugi na internetu, nego samo ovu zadnju borbu. I baš dok sam nju porazio, to je bio najbolji osjećaj, jer sve druge neprijatelje budući sam igrao na laganoj razini, pobjeđivao sam skoro od prve, osim, pa ne znam kog nisam pobjedio od prve. Možda ima neka od njenih sestra Valkira da sam morao dva put, tri put ići, da ona je jedna vatrena na planini. I neke te izazove što su bili neki kao kušnje za mene u jednoj dimenziji vatre. Ali uglavnom sam prolazio lako igru. I igrao sam je radi priče i radi tog osjećaja. A onda na ovom zadnjem
u dijelu trebalo se pomučiti, stvarno imala puno energije i shvatio sam da ne mogu ići nasilno. Ja sam uglavnom sve neprijatelje razbio tako da bi se zaletio njih, tukao sve dok ne umri. I ovdje je jedna od rijetkih boraca gdje to takva taktika ne funkcionira. Ako se čovjek u nju zaleti, odmah će izgubiti, odmah će ga uzeti za vrat i potući. Nego treba malo taktizirati. Također imam nekoliko oružja, imam one nekakve bičeve, ali shvatio sam da s njom ne mogu mahati s tim, nego ova sjekera je najdjelotvornija, čvrsto udara, mogu je na kratko zamrznuti, mogu uzeti ovo, ali ovo se brzo istroši, ovaj rage, ovaj bijes koji mi daje u to vrijeme da evo, ne gubim energiju, da sam kao ne pobjedit. Tako da, evo da vidimo kako će. Sad sam je uspio zamrznuti, ali ne mogu uvijek zamrznuti, to mogu, pa onda moram čekati minutu da se to opet ispuni. Da, tako da ona je sad malo sporija i evo sa svim tim trikovima uspio sam je stati na kraj. Malo se izvlačim jedan put, dva put, sad se treba još jednom, ali evo to isto treba naučiti. Sad kad se zaklopi, treba se ili odmahnuti ili jedan jači udarac. Da. To je kraljica Valkira i isto ono što se vidio na početku videa su još slike tih trofeja koje sam osvojio. Nisam neki čovjek koji igre mora proći 100%, ali ako mi se neka svidi kao što je bila ova, onda sam to učinio. I što je zanimljivo, mogu reći, evo kupio sam novu igru preko interneta, pa sam je brzo prošao, isto jedan, dva, jer sam puno noći nisam spavao zbog nje. Uglavnom, ono sam i prodao, čak nisam zaradio. Zapravo jesam, jer sam uz nju dao neke stare igre, tako da sam uz prodaju igara dobio više što sam potrošio. I to se može tako napraviti, jer malo mi je sad žao što više nemam ovu igru, ali opet neću, ko zna, neću više igrati. Vidio sam što je, o čem se radi, ali stvarno je, mogu reći da sam jedna najbolja igra. Jedna od, jer to je moj žan, tako. I sad ovdje se vidi malo taj bić koji je dobar, ali ovdje otvara puno prostor za nju da ona u isto vrijeme izgleda. I sad zadnji udarci sa bijesom, ne može, nema ona više toliko snage. Pasit će. Zanimljivo kad je pobjedan, reći će mi hvala. I su te Valkire zapravo psjednute i zatočene i on ih je sad oslobodio. I tu je sad kraj igre, hvala i vama, kraj videa, pa hvala na gledanju. You have saved the Valkyries.